Ako ste bez ideje što čitati ovaj vikend, slijedi nekoliko prijedloga. Toranj kiselih jabuka naziva se remek djelom našeg autora Ludviga Bauera, a to je ujedno i njegov prvi autobiografski roman. Glavni junak odrasta u turbulentnim vremenima 20. stoljeća i pratimo njegov razvoj od zaigranog dječaka do ozbiljne supruga. Tražeći sreću, prolazi kroz mnoge hrvatske i inozemne gradove. Listajući vlastitu biografiju, čovjek valjda pokušava razumjeti kako je postao ono što jest, a onda se možda neizbježno suočava i s pitanjem što zapravo jest. U majstorskoj radionici za prozu, u radionicama kreativnog pisanja, koje sam vodio 20 godina, običavao sam na početku parafrazirati poznatu misao kako se sve tajne književnog zanata mogu naučiti, ali pisca stvara Bog. Nisam pri tome imao na umu religijskog Boga, dakako, nego metaforu. Još jedan hrvatski autor, Danko Plevnik, pozabavio se teorijom čitanja. U knjizi su sabrani brojni stavovi što je čitanje i kako se čita. Iz ove svojevrsne povijesti filozofije čitanja nastao je i termin za znanost o čitanju, legologija. Nakon što smo otkrili glavne krivce lošeg čitanja ili nečitanja, na klupu za svjedoke pozivam književne institucije, spisateljske autoritete i sve one udruge i tijela koje su određene književnike pretvorili u neusporedive vrednote. Tu je mistifikaciju razotkrio engleski književni kritičar Ivor Armstrong Richards. U svom nenadmašnom dijelu, evo i ja se drage volje svrstavam među mistifikatore. Nakon Lovca na zmajeve i Hiljadu sjajnih sunaca, Khaled Husseini predstavio se s još jednim bestsellerom. A planine su odjekivale emocionalni je i provokativni roman koji prati brojne upečatljive likove od Afganistana preko Pariza do San Franciska i grčkog ostrva Tinos. Preživio si, ovo ti je nagrada i njegova. Što da nisam odabrao, povikao je baba Ejub. Što da nisi prihvatio tvoje iskušenje? Onda bi sva tvoja djeca nestala, rekao je Di, jer bi onako bila prokleta kao djeca oca slabića. Kukavice koja bi više voljela da ona sva umru nego da optereti svoju savjest. Rekao si da nemaš kuraži, ali vidim da je u tebi. Ono što si uradio, teret koji si primio na pleća, zahtjeva hrabrost. Na tom ti odajem počast.